Zadnji puta smo na čitateljskoj radionici Kabinet čuda, koja se odvija u knjižari Fraktura, financira je grad Zagreb, razgovarala o romanu Kad ponestane vremena Eline Hirvonen, koji je na hrvatski preveo Boris Vidović, a objavljen je u nakladi Ljevak. To je jedan vrlo žestoki tekst koji otvara mnoštvo tema s kojima se susreće suvremeno društvo i zato nije čudno da su ga finski srednjoškolci 2015. nagradili, a i hrvatski srednjoškolci su ovaj tekst izabrali kao najbolji u svojem programu Čitanje u fokusu. Tu se radi o jednom dječaku koji je oduvijek bio drugačiji, teško se povezivao s drugima i on zapravo kao mladić postane ekstremist i to onaj koji puca po ljudima. To je priča o tome kako je njegovo ponašanje od djetinjstva utjecalo na cijelu njegovu obitelj, o obiteljskim odnosima i čini mi se o izražavanju teških emocija. Autorica kao da nas želi pitati možemo li s drugima razgovarati o svojoj situaciji samo ako ona nije preteška, ako je izgovorljiva. Kao da s drugima razgovaramo ili možemo plakati o onim stvarima koje su relativno normalne i prihvatljive, a kad situacija u našem životu postane emocionalno ekstremna, onda zapravo zašutimo. Na susretu smo se pitali je li glavni lik mentalno bolestan i da li je njegova obitelj i okolina, jesu li napravili sve što su mogli da mu pomognu, može li se uopće pomoći osobi koja je do te mjere neprilagođena i koja do te mjere ne želi pomoć. To je svakako i roman o majci koja osjeća užasan osjećaj krivnje zbog ponašanja svoga sina. Potpuno je svjesna da svi suosjećaju sa obiteljima žrtava, a obitelji onih koji izazivaju nasilje zapravo ostaju potpuno same, izolirane i same se nose zapravo kako znaju i umiju s tom situacijom. To nas je podsjetilo na odličan film režiserke Lynne Ramsay sa Tildom Swinton u kojem We Need to Talk About Kevin, u kojem ona glumi majku učenika koji je pucao po svojim kolegama iz razreda. Netko je na susretu rekao da je Kad ponestane vremena puno romana u jednom i zaista, osim obiteljske priče, on progovara i o suvremenim anksioznostima, o strahu zbog klimatskih promjena, ali i o pojedincima koji su u društvu marginalizirani i neshvaćeni i onda nalaze istomišljenike na internetu, s njima se povezuju, konačno osjećaju pripadnost nekoj skupini i onda zapravo tu mogu, povodljivi su i može doći do toga da postanu zaista teroristi ili ekstremisti. Na susretu smo također razgovarali o tome tko su ti ljudi koji postanu teroristi i ekstremisti, postaju li to ljudi iz nekih čvrstih uvjerenja ili naprosto povodljivi pojedinci, možda čak ljudi kojima je dosadno. Ovo je i roman o nadi, kako je zadržati i kako živjeti ako izgubimo nadu. Autorica jako lijepo kaže da gubimo nadu zbog vlastite nesposobnosti da zamislimo drugačiju ili bolju budućnost. Roman Eline Hirvonen nije sasvim ugodan za čitanje. To je knjiga koju nije baš uvijek lako provariti, ali ja je baš jako preporučujem, zato što nas ona, kao i svaka zapravo prava umjetnost, pomiče s mjesta, postavlja nam puno pitanja, ostavlja nas bez odgovora, ali baš nas zato potiče na razmišljanje, pa možda i na neki oblik djelovanja. Zato čitajte Elinu Hirvonen.